Izvorne pjesme Potkozara Srbije, Kosova i Metohije bile su dio repertoara koji su članice ženske pjevačke grupe Skuda dr. Mladen Stojanović izvele na cjelovečernjem koncertu u galeriji Sreten Stojanović. Grupu čini sedam djevojaka koje povezuje ljubav prema izvornom zvuku. Zadovoljstvo je, kažu, bilo nastupiti pred domaćom publikom. Član sam pjevačke grupe već 5 godina. Folklor nije samo igra, već i pjesma i upravo zbog toga sam odlučila da se usmjerim ka tom polju, da njegujemo našu tradiciju pjesmom. Moja omiljena kompozicija je Visok, visok pendžer. Ta pjesma mi nekako veoma znači. Najviše mi se svidjela od svih od početka. Mnogo mi je drago što će svi moći da čuju i vide ono što smo mi pripremali, što smo radili dugo i trudili se za to, što ćemo moći da pokažemo to što smo naučili. U Srpskom kulturno-umjetničkom društvu dr. Mladen Stojanović ponose se svojim članicama koje su se marljivo pripremale za ovaj nastup. To je sedam divnih djevojaka koje već duži niz godina rade u ovoj sekciji i koje su izrazile želju da se pokažu po prvi put sa jednim svojim cjelovečernjim koncertom. Gosti na koncertu bili su članovi Tamburaškog orkestra Skuda. Koncert je održan u okviru Prijedorskog ljeta.